Što me nisi primio? Ma što me nisi primio? Pa što me nisi primio? Vidjet ćemo. Pa trebao si me primio. A vidjet ćemo. Ma morao si me primio. Vidjet ćemo. Ma što me nisi primio, pa ti ništa. Vidjet ćemo. A kako je bilo da si me primio, a? Pa, vidjet ćemo. Ma što me nisi primio? Trebao si me primio.